Mi smo iznikli iz ovoga brijega, pokušavamo s ovim što radimo vratiti tome brijegu nešto od sebe. Evo, nadamo se da to radimo na pravi način, nadamo se da ste ponosni na nas i na naš rad i rezultate koje smo do sada ostvarili. Hvala vam još jedanput za svu vašu podršku i pomoć i na svemu što ste nam omogućili da možemo na taj način raditi i djelovati. Evo, još jedanput iskreno hvala svima koji ste došli i kojima je umjetnost profesija. Svima je zajedničko da kroz svoju mogućnost, vještinu i umjetničko saznanje podrže i oplemene ovaj hvale vrijedan projekt. Željeli bismo potaknuti i druge umjetnike da daruju svoj umjetnički rad u druzi, kako bi u skorašnje vrijeme ponovno bili dio putujuće izložbe te pomogli u ostvarenju krajnjeg cilja. Umjetnost nas okuplja i združuje, oplemenuje i obogaćuje. Svako će pronaći za sebe djelo koje mu je ugodno oku i hrani dušu ljepotu. Pozivam sve da se uključe i podrže ovaj umjetnički projekt, te da s malim koracima kroz rad, djelovanje i pomaganje ove udruge mnogima olakšamo životne okolnosti u kojima su se zatekli. Vjerujem da će nam mnogi korisnici udruge biti duboko zahvalni. Hvala nama, jer nema ovdje večeras domaćina. Mladen pripada svima nama, mi pripadamo njemu. Osjetili smo nešto s razlogom. Ovdje je Mladen počeo svoj svećenički život i počeo se otvarati i duhovnim i kulturnim i inim vrijednostima koje očovječuju oplemenjuju. I bio je vizionar. I da ne bi duljio, ova zgrada je podignuta u roku od 2 godine, u doba ograničenih investicija. Trebalo je i spretnosti, i upornosti. Na čelu provincije bio je Fra Jozo Pejić, a Kvatrijan je ovdje bio Fra Mladen. I uspjelo se u suradnju mnogih. A i oni koji su potpisivali dopuštenje za gradnju. I sva zgrada je bila raščlanjena kao sobe za redovnike, jer po drugim ključem nije se moglo dobiti odobrenje. A oni koji su to odobrili znaju se o čemu se radi. Sanjali smo o galeriji, a prethodile su joj naše ljetne izložbe u sklopu hodočašća mladih i drugodnice. Mladen vizionar, vizionarstvo, doista vrijedi više nego što nam se prvi pogled čini. I to vizionarstvo spojeno s dobrotom. I kad je Mladenu istekao prvi mladenarski mandat, da su njegov mandat, izjašnjavali su se svi prati ovdje u samostanu i iz okolnih župa. 20 intelektualaca. Svaki je na prvo mjesto stavio Fra Mladena. S razlogom. I nadam se, evo, da je ta duhovna energija, snaga,
nadahnula, pokrenula noge, gdje se on sjajno pokazao, kad uopćeno ga ima karcinom na mozgu, tako smireno to prihvatio, da su se čudili oni koji su to priopćili. Da, to je Framaden, i je Framaden na ovaj način živi, živi i kroz nas, i koje god na bilo kakav način pridonio da se ovo večeras ovdje dogodi, i ono u svim prethodnim godinama. Jer Framaden je se brinuo da ono doba ograničenih investicija, nedostatka cementa, armature, ali je sve teklo za 2 godine na svome mjestu da je bila otvorena 90. 25. srpnja, blagoslovio Karina Vukanić. Da, pomogne Bog, a pomoći će ako se sami zalažemo i ako imamo vremenitosti do dobrote. Pa neka bude tako, hvala vam što dijelim ovu kantoksu. Majka je bila zratnja sinu u kolicima koji se oporavljao u krapinskim Toplicama nakon prometne nesreće. Bila je s njim od jutra do mraka, hranila ga i presvlačila, pričala i pjevala. I za sve to hrabrima sve oko sebe. Onda bi u mrtvi mrak otišla u svoju podstanarsku sobicu, gasila svjetlo i tiho u mrak plakala i molila da bi sutra imala snage biti najvedrija i najhrabrija majka na svijetu. I doista, trebao je netko izmisliti humanitarnu udrugu Ramadana da pomogne ljudima koji dolaze iz daleka, iz nepoznate sredine, bez krova, bez novca, pritisnuti brigom za svoje bolesno dijete ili člana. Tko zna koliko puta je naša Iva glada po stvari, a volonterkove udruge su brojnim ljudima, bili sve ono što je možda da su koji učinu. Toplo i obrok, prijevoz do bolnice, humanitarna udruga Framladen Hrkač radi i nastavlja ono što je Framladenu bilo toliko na srcu. Pomoći onima koji su potrebni. Mladen je to uvijek činio čestito, pošteno, činio od svega svoga srca. Udruga ide Framladenovim stopama i čini dobro. Ne iz korisnog ljublja, već iz neizmjerne ljubavi prema bližnjem. Mnogi su dali dijeli sebe da ovaj projekt živi i radi. Nažalost, potrebe su velike, ali neka naša ljubav i naše srce bude još veće. Uključimo se svatko na svoj način u humanitarnu putujuću izložbu i pokažimo svoje veliko srce. I ogranak Matice Hrvatske će se uključiti u ovu akciju prijevom na aukciju izloženih slika, a pozivam sve naše članove da se svatko na svoj način uključi u ovaj projekt. I na kraju, s tugom, ali s ponosom ističe da je Gordana bila član naše Matice. Dobar večer, dragi gospodo, sve vas srdačno pozdravljam, a posebno želim pozdraviti djelatnike, dobrih činitelji, volontere, udruge Mladen Hrkač, na čelu sa Ivanom Solom, koji su svojim nesebičnim radom i odricanjem učinili ovu udrugu Rekstabilom, a pokazao se i nužnom za našeg čovjeka koji je u potrebi, a treba se liječiti zajedno. Nadam se da će udruga još više jačati u svakom pogledu, pa i izgradnjom vlastitih objekta u Zagrebu, te da će moći pružiti puno veću skrb potrebitima. Posebno moramo biti ponosni na dobročinitelji volontere, bez kojih ova udruga ne bi imala dugoročne putove. Moja obitelj, ja ponosim na život i djelo pokojne Gordane, koja je bila jedna od tih. Da se nadam da će mnogima biti uzor i poticaj u život raditi. Na kraju želim da udruga bude što snažnija, a da bude što manje korisnika njenih usluga. Evo, čast mi je kao muž pokojne Gordane, član njega obitelji, dok je u humanitarnu putujuću izvrtu, pa volite.